Medicinske sestre su veoma važan aspekt bolnica i drugih zdravstvenih ustanova. No u Općoj bolnici Dubrovnik, osim manjka velikog broja liječnika, nedostaje i medicinskih sestara i tehničara. Pa zapravo se borimo, kao što su rekli ravnatelji kolega Večerin, najviše sa nedostatkom medicinskih sestara, što je vidljivo u cijeloj Hrvatskoj, ali bi ja dodala da u Dubrovniku sigurno možda još i više nego u drugim dijelovima Hrvatske. Recimo, prošli tjedan sam imala upit iz Zagreba kolegicu koja je bila voljna preći raditi k nama, ali je bilo nemoguće naći smještaj, tako da je odostala. Osim toga, plaće su jednake u cijeloj Hrvatskoj, smještaj nije, hrana nije, tako da mnoge naše kolegice ne samo da idu izvan Hrvatske, nego idu i u druge dijelove u Hrvatskoj gdje je život puno jeftiniji za istu plaću. Opća bolnica Dubrovnik broji 320 medicinskih sestara i tehničara. Određeni broj je na bolovanju i porodiljnom dopustu. Postoji manjak. Malo će ta brojka izgledati veliko, ali obzirom na broj da je toliki broj kreveta naše bolnice, da imamo raspored po operacijskim salama, ambulantama, dijagnostičkim pretragama, dakle u ovom trenutku možemo reći da nam nedostaje oko 30 medicinskih sestara. Ovo je struka koja bi zapravo trebala biti poziv. Smjene nisu lake, puno je neprospavanih noći i unatoč teškom radu još uvijek se bore za svoja prava. Za nas u sindikatu centralna proslava, ajmo tako reći, dana sestrinstva dogodit će se nažalost sutra kroz jedan prosvjed. Kažem nažalost zato što eto, umjesto da smo skoncentrirani na da slavimo i veselimo se, da promičemo i promoviramo našu struku, mi smo prisiljeni izaći na ulice. Zašto? Pa zbog općeg nezadovoljstva sestara, zbog potplaćenosti, zbog niza problema koji se godinama akumuliraju oko naše struke.